Dobro večer, štovani štovatelji portala Hrvatske novine vijesti. Večeras imamo čast predstaviti predsjednicu Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva iz Đurđina. Za početak bih vas pitalo da nam malo ispričate o povijesti Hrvatskog kulturno-prosvjetnog kulturnog društva Đurđin. Pozdravljam vaše gledatelje. Čast mi je ovako da predstavim naše Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Đurđin, koje je osnovano 14. srpnja 2002. godine. Sami mještani Đurđina su se odlučili da osnuju kulturno-prosvjetno društvo, koje svakako bitno i jako znači za selo i za kulturu naših građana, da imaju gdje da se okupljaju i djeca i mladi i nešta, da bi imali, znači ovako, jednu ustanovu kulture u našem selu. Htjeli bi vas pitati sada koliko unutar Hrvatskog kulturnog prosvjetnog društva djeluje sekcije? Unutar Hrvatskog kulturnog prosvjetnog društva Đurđin djeluju sekcije tamburaška, zatim folklorna i literarna sekcija i glazbeni hor, crkveni u stvari, djeca. Danas smo imali čast nazočiti i zaista smo vidjeli da Hrvatsko kulturno prosvjetno društvo ima svoju budućnost, da je jako puno bilo djece. Možete nam i reći koji su vam planovi za naredni period, šta pripremate i u kom smjeru će se razvijati vaše aktivnosti? Naše aktivnosti, kao i do sad, znači od kako sam ja na čelu KUD-a, to je unazad 2 godine, uspjeli smo ponovo okupiti više djece i mladih da idu na folklor, na ove sekcije koje sam nabrojala, da se bave time. Mi bi voljeli to i dalje nastaviti i, znači, manifestacije koje smo i do sad uvijek organizirali redovne, to je tradicionalno već prelunac Đurđinu, Dušijanca, zatim povodom Mikolaša imamo priredbu, to je u stvari naš godišnji koncert. Tada se sve sekcije predstave svojim programima koje su tokom godine vežbali i onda imamo priliku vidjeti sve što su naučili. Tako da bi to nastavili, a volili bi konkurisati na neke veće projekte, sad kako budu fondovi i natječaji otvoreni, tako da nabavimo još, sad smo uspjeli nabaviti materijal za nošnje, pa smo sašili 8 novih nošnji. Imamo namjeru i dalje još, kako što je potrebno isto za rad, da pribavimo sredstava. Hvala vam što ste nam dali izjavu.